Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimova zbirka hadisa, skraćena verzija, znači izbor 86. hadis. Treba da se spomene poglavlje o imanu, o vjerovanju. Od Ebu Hure radijallahu anhu da je rekao, neki ljudi su pitali Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da li ćemo vidjeti na sudnjem danu našeg gospodara. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je tada upitao, da li se gurate u noći kada vidite pun mjesec ili da li se sporite u vezi s njegovim viđenjem. Odgovorili su, ne guramo se, to jeste ne sporimo se o tome Allahov poslaniče. Znači sigurni su, jasno im je kad pogledaju da vide mjesec. Da li se, kaže, gurate ili sporite kada vidite sunce, kada je vedro nebo? Tako ćete vidjeti Allaha na sudnjem danu. Allah će na sudnjem danu sakupiti ljude i reći ko bude obožavao nekoga drugoga, to jeste mimo Allaha, neka ga sada slijedi. Pa će ko bude obožavao sunce slijediti ga, ko bude obožavao mjesec slijedit će ga, ko bude obožavao šeitana slijedit će ga. Obožavaoci taguta, znači krenće za svojim tagutima. Nakon toga će na pozornici ostati samo ovaj umet u kojem će biti i licemjeri. Ovo je ono što se spominje u Kur'anu, munafici varaju Allaha, Allah vara njih. Pa je njihovo varanje bilo pretvaranje da su muslimani, a ne mogu prevariti Allaha subhanahu wa ta'ala, ali oni pokušavaju da varaju, a Allah subhanahu wa ta'ala će njih prevariti i oni će još uvijek misliti se spasiti. I sada neki munafik čita ovo, sluša, ali ne vjeri u ovo. Misli da se neće mu tako desiti. Mnogi ovi koji čitaju ovaj hadis i govor Kur'ana o munaficima, kaže, nakon toga će na pozornici ostati samo ovaj umet u kojem će biti i licemjeri, to jeste i munafici. Tada će im doći Allah subhanahu wa ta'ala, ali u liku koji ne poznaju. Reći će im, ja sam vaš gospodar. Odgovorit će, utječemo se Allahu od tebe. Mi ćemo ostati na ovome mjestu sve dok ne dođe naš gospodar. Kada on dođe, mi ćemo ga prepoznati. Poslije toga će im Allah doći u liku koji poznaju, pa će im reći, ja sam vaš gospodar. Reći će, ti si naš gospodar i slijedit će ga. Vidimo kako vjernici slijede i vjeruju ono što znaju. Allah subhanahu wa ta'ala će nešto od sebe pokazati, što mi ne znamo sada, ne znamo za to, i onda ćemo mi poreći da je to tako. Iako, znači to nam je još jedan test, još jedan ispit koji će vjernici položiti bez problema. Ali nastavlja dalje, kaže, reći će se, ti si naš gospodar i sljedećega. Znači, doće Allah subhanahu wa ta'ala u liku koji poznaju. Kaže, tada će se postaviti sirat čuprija iznad džehennema. Znači, ovi što tvrde da Allah nema ruke, da nema oči, da nema lice, da nema prste, da nema stopalu, da nema sak, što se spominje u Kur'anu, znači potkoljenicu. Kako će onda oni prepoznati gospodara ako tvrde da nema nikakvo svojstvo, da ništa to ne znači tako? Onda nema se šta vidjeti. Hoće da kaže da gospodar nema svojstvo, a mi ćemo prepoznati, znači. Mi ćemo znati, mi muslimani. Kaže, ja i moj umet ćemo biti prvi koji će preći. Tako niko ništa neće govoriti osim tada, niko ništa neće govoriti osim poslanika. Njihova dova će tog dana biti, Bože, spasi, spasi. U džehennemu su železne kuke kao veliko trnje drveta zvanog Sadan. Jeste li vidjeli drvo Sadan? Znači, ovdje što se piše u džehennemu, znači otpalo je samo jedno slovo, nije to sad neki novi naziv ili nešto, da neko ne pomisli. Jesmo Allahu poslanici, odgovorili su, znaju znači kako izgleda drvo Sadan, pa oni su shvatili poređenje, mi možda neki od nas nismo vidjeli koje je to drvo. Kaže, rekao je, te kuke su kao trnje Sadanovo, ali veličinu njihovu ne zna niko osim Allah. Povlačit će ljude prema njihovim dijelima. Od njih će biti vjernik kojeg će njegova dijela zaštititi, a i oni koji će kaznu okusiti pa se spasiti. Znači, neko će biti zakačen, ali će se spasiti. Tada, kada Allah izvrši, to jeste kada Allah subhanahu wa ta'ala završi obračun sa ljudima i htjedne da svojom milošću izvede iz vatre koga želi, tada će narediti melekima da izvedu iz vatre svakog ko nije činio širk i kome želi da se smiluje. A mi znamo koji su to sve ljudi. Jel? Oni koji su imali onih 6 imanskih i 5 islamskih šartova, ruknova, osnova, fundamenata, stubova, zove kako hoćeš na bosanskom jeziku, ali to ispravno vjeruj i to poštuj i praktikuj. Dalje, oni koji su izgovarali la ilaha illallah, meleki će prepoznati u vatri, prepoznat će i po tragovima sežde. Vidimo
da bez namaza nema sežde, nema traga od toga, a takvi su, znači, ko ne klanja kafir. Znamo brojne hadise, javite po tom pitanju. Kaže, jer će vatra sagoriti sve osim tragova sežde. Izaći će iz vatre spaljeni i izgoreni. Na njih će se tada posuti voda života, pa će im izrasti tijela kao što sjemenka klija iz nanosa bujice. Nakon toga će Allah konačno završiti obračun sa ljudima. Ostaće samo, ili ostaće jedan čovjek okrenut svojim licem prema vatri. To će biti posljednji dženetlija, znači posljednji koji će ući u dženet. On će reći, gospodar, udalji moje lice od vatre, jer me je uistinu njen vjetar zatrovao, urezilio i upropastio, a njen plamen sagorijevanje i vrućina su me spalili. Zatim će moliti Allaha koliko to Allah tjedne. Nakon toga će uzvišeni Allah reći, ako udovoljim tvoje molbi, hoćeš li obećati da nećeš tražiti ništa drugo. Znači, ja sam ovo detaljno prije objašnjavao ove hadise, kako ni ovome čovjeku neće biti uzeto za zlo što i tim situacijama ne kaže istinu. Kaže, tada će čovjek reći, obećavam da neće tražiti ništa drugo. Allah će tada ispuniti svoje ugovore i obećanja koliko htjedne i udaljit će mu lice od vatre. Kada se čovjek nakon toga okrene dženetu i ugleda ga, zašutjet će. Koliko to Allah htjedne, zatim će reći, gospodaru, približi me do dženetskih vrata. Znači, ovaj promijeni svoje molbe i dove, počinje da dovi još više. Allah će ga tada upitati, zar ti nisam dao sve što si tražio i zar mi nisi obećao da nećeš ništa više tražiti od onoga što sam ti dao? Jadan li si, čovječe, koliko si samo vjeroloman? Čovjek će reći, gospodaru, pa će se umiljavati Allahu sve dok mu Allah ne kaže, obećavaš li mi, ako ti to dadnem, da više ništa nećeš tražiti? Reći će, neću, tako mi tvoje veličanstvenosti. Allah će i tada udovoljiti njegove molbi i dovešće ga do dženetskih vrata. Kada dođe do dženetskih vrata, otvorit će mu se dženet, pa će vidjeti njegove ljepote i uživanja. Tada će zašutjeti koliko Allah tjedne, zatim će reći, gospodaru, uvedi me u dženet. Allah će mu tada reći, zar se nisi obavezao i dao obećanje da nećeš ništa više tražiti nakon onoga što sam ti dao. Jadan li si, čovječe, koliko li si samo vjeroloman? Čovjek će tada reći, gospodaru, ne učini da budem najnesretniji čovjek. Neprestano će moliti Allaha sve dok mu se Allah ne nasmije. Znači, Allah će se nasmijati. To je poznato iz brojnih drugih također hadisa. Allahovo svojstvo da se nasmije. Kada mu se Allah nasmije, reći će, uđi u dženet. Kada uđe u dženet, Allah će mu reći, poželi šta želiš. Tražit će od Allaha i izražavat će svoje želje tako da će ga Allah podsjećati na određene blagodati. Kada prestane njegove želje, Allah će mu reći, sve što si poželio imat ćeš još toliko. Od Ata ibn Jezida da je rekao, Ebu Sejid al-Hudra radijallahu anhu je sjedio ne reagujući na hadis koji je prenio Ebu Hurajre. Kada je Ebu Hurajre citirao da je uzvišeni Allah rekao spomenutom čovjeku hadisu, još toliko, Ebu Sejid je rekao i još toliko 10 puta, znači ima i taj rivajt. Ebu Hurajre. Ebu Hurajre rekao, ja sam zapamtio samo imat ćeš to ili i još toliko. Ebu Sejid je rekao svjedočim da sam zapamtio od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegov govor, imat ćeš to još 10 puta toliko. Ebu Hurajre rekao, to će biti posljednji čovjek koji će ući u džennet. Znači 10 puta dunjaluk. Ebu Sejid al-Hudri radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, stanovnici vatre koji će u njoj biti neće ni umirati ni živjeti. Međutim, one od vas koji dospiju vatre zbog svojih grijeha ili je rekao pogrešaka, uzvišeni Allah će usmrtiti. Kada postanu ugalj, tada će biti dozvoljeno za uzimanje. Oni će tada biti dovođeni sve skupina po skupina, pa će biti bacani u dženetske rijeke. Zatim će se reći, o dženetlije, pospite ih vodom. Nakon toga će proklijati iz vode kao što izraste bobova sjemenka iz nanosa bujice. Jer ona bujica plodna, jel? Neko od prisutnih reče, kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio u pustinji. Zašto ovo sada, tako neko reče, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je davao primjere često, znači da bi ljudi mogli shvatiti. Dava primjere i deve, a primjer deva se spominje u Kur'anu. I primjere drveća kao palmi, znamo iz hadisa isto tako. I iz Kur'ana brojne stvari. Tako da ovi kažu isto kao da je živio u pustinji. Zato što ovi su to primijetili. Znači, ko je gledao, ko što ja volim one naučne programe o biljkama i životinjama, pa vidiš tamo kad se ono sve osuši i kad dođe ona velika kiša, sve proklija tamo u Africi ili u drugim dijelovima
svijeta, ali eto, pogotovo Africi, tamo gdje je pustinja. Pa totalna suša, ispuca zemlja tamo, decimetrima sve koliko je suho, i onda počne kiša ili dođe voda, bujica ona, i onda proklija se, zazeleni se toliko vode da pita se čovjek, je li ikad ovdje bila suša? Neke životinje što se zakopale kao žabe i ribe izlaze iz blata toga ispod dole, nekoliko decimetara ispod te zemlje. Pa evo vidimo kako ovi što su vidjeli, što su to svjedočili, rekoše, kaže neko od prisutnih, reče kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio u pustinji. Znači neki su od njih živjeli pa su primijetili, vidjeli to. E pa to je isto kao što je na dunjaluku bilo, tako će biti i na ahiretu. Ovo je još protiv onih ateista i onih kafira što pitaju kako će to biti. Pa eto, svaki dan to gledaš, ili svake godine, možeš svaki dan da gledaš, ima, mislim, snimeno. Može se gledati na TV-u, kamerom je već zabilježeno. Ali eto, može se svake godine to svjedočiti, ko hoće da vidi da ode u pustinju, svake godine se to dešava ovako. Ovdje što kaže, međutim, one od vas koji dospiju do vatre ili u vatru zbog svojih grijeha, znači, uzvišeni Allah će usmrtiti. Znači, desit će se tako tim muslimanima, drugačije nego ovim kafirima koji neće ni živjeti ni umirati, ili ni umirati ni živjeti. Muslimani neće doživjeti i neće imati neka poniženja da budu zajedno s njima u vatri, nego na nekim drugim mjestima. Da ne bi ovi im govorili, bili ste vjernici, činili ste dobra djela, klanjali, postili, zekat davali, opet ste otišli u džehennem, ali radi normalnog grijeha, a ne radi kufra i širka, pa neće biti na istim mjestima. I vidimo da im se neće isto tako desiti, jel? Naučit će se ta lekcija i tako. Dalje, od Denesa i Ibn Mesuda radijallahu anhuma, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, posljednji čovjek koji će ući u dženet je čovjek koji će malo ići, malo posrtati i malo će ga vatra zahvatati. Kad uspije izaći iz vatre, okrenut će se prema njoj i reći, neka je slava onome koji me je spasio od tebe. To jeste, slavi Allaha jer ga je spasio od vatre. Allah mi je time ukazao počast koju nije ukazao nikada nikome. Ovo je znači zadnji najgori čovjek od muslimana. Znači najgori musliman i misli će da niko nema veću nagradu nego on. Kaže, nakon toga će mu se ukazati neko drvo. Reći će, gospodaru, približi me ovom drvetu da hladujem u njegovom hladu i da pijem njegovu vodu. Uzvišeni Allah će reći, znači ne samo ima vode recimo, ali i u drvećima ima znači vode. Puno normalno, i onda postoje isto drveća gdje ljudi ono probiju, pa onda cijede, pogotovo kad je sezona, recimo nekad na proljeće i tako dalje, da probiju koru drveta, napravi se ona rupa i postavi se i onda curi. Znači, ne samo da ima potok, na primjer, ispod drveta, nego u drvetu ima voda. Ima, znači, ta tečnost. To je poznato, ima više vrsta drveća od kojih se tako može uzimati ti njihovi sokovi. Uzvišeni Allah će reći, sine Ademov, moguće je da ćeš, ako udovoljim tvojoj molbi, tražiti nešto drugo. Čovjek će reći, neću gospodaru, dajući tako Allah obećanje da neće ništa više tražiti. Njegov gospodar mu to neće zamjeriti, jer on gleda ono na čemu se ne može strpiti. Nakon toga Allah će ga približiti tom drvetu i on će hladovati u njegovu hladu i piti vodu. Zatim će mu se pokazati drvo koje je ljepše od prvog. Reći će, gospodaru, približi me njemu da pijem njegovu vodu i da hladujem u njegovom hladu. Ako mi to dozvoliš, ništa ti više neću tražiti. Allah će reći, sine Ademom, zar mi nisi obećao da od mene nećeš ništa više tražiti? Tada će čovjek ponovo dati Allahu obećanje da neće ništa više tražiti ako udovolji toj molbi. Allah mu ni ovdje neće zamjeriti, jer on vidi ono na čemu se ne može strpiti. Zato Allah udovoljava i toj njegovoj molbi. Dovodi ga do tog drveta da bi hladovao u njegovu hladu i pio njegovu vodu. Nakon toga se čovjeku pokazuje drvo kod dženetskih vrata ljepše od dva prethodna. Tada će čovjek reći, gospodaru, približi me ovom drvetu da hladujem u njegovu hladu i pijem njegovu vodu, više ništa neću tražiti. Allah će reći, sine Ademov, zar nisi obećao da ništa više nećeš tražiti? Čovjek će reći, jesam, ali gospodaru, daj mi samo to i ništa više neću tražiti. Gospodar mu je ovaj put ne zamjeri, jer on gleda u ono na čemu se ne može strpiti. Međutim, kada ga dovede do tog drveta i kad čuje glasove dženetlija, reći će, gospodaru, uvedi me u džennet. Allah će reći, sine Ademov, šta je to što bi zaustavilo tvoje molbe? Jesi li zadovoljan da ti dadnem koliko cijeli dunjaluk i još toliko? Čovjek će tada reći, gospodaru, zar se ismijavaš sa mnom, a ti si gospodar svjetova? Ibn Mesud se tada nasmijao i upitao, zar me ne pitate zbog čega se smijem? Upitali su, zbog čega se smiješ?
Rekao je, ovako se nasmijao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa smo ga upitali, Allahu poslaniče, zašto se smiješ? Rekao je, zbog smijeha gospodara svjetova. Kada je čovjeku rekao, zar se smijavaš sa mnom, a ti si gospodar svjetova, Allah je tada rekao, ja se ne smijavam sa tobom, ali ja šta god hoću mogu da uradim. Znači, zbog smijeha gospodara svjetova, znači Allah se naljuti, rasrdi, kao što znamo iz ajeta, iz hadisa, a isto tako znamo iz hadisa da se Allah subhanahu wa ta'ala nasmije. Ko poriče tu osobinu, to svojstvo, takav je mušrik kafir, takav ne vjeruje u objavu. Ko porekne jedan ajet, takav je kafir, jednu osobinu, svojstvo, takav je kafir. Ko porekne jedan hadis, gdje su se svi muslimani složili, takav je mušrik kafir. To je nemoguće da se svi muslimani slože, da je to sahih, svi učenjaci, onda dođe neko kaže, a ja to ne prihvatam. Ne prihvataš zato što si kafir. I mi prihvatamo da si ti kafir. Dalje, od Ebi Zubeira se prenosi da je čuo Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma, kada je upitan o urudu, a kaže da je to prelazak preko sirat, mosta, preko te čuprije. Džabir je rekao, na sudnjem danu ćemo biti iznad ostali ljudi. Ljudi će na sudnjem danu biti prozivani po kumirima i po onome što su bili obožavali. Sve skupina po skupina. Nakon te prozivke doći će nam naš gospodar i upitati koga čekate. Odgovorit će našeg gospodara. Reći će, ja sam vaš gospodar. Odgovorit će da te vidimo. On će im se pokazati smiješajući se. Krenut će s njima i oni će ga slijediti. Svakom od njih i vjerniku i licemjeru će se dati svjetlo. Znači Allah subhanahu wa ta'ala će se i ovdje nasmijati. Kaže, krenut će s njima i oni će ga slijediti. Svako od njih i vjerniku i licemjeru će se dati svjetlo. Znači, vidimo ovdje su ono prevareni, kao što kažemo, na afici još uvijek. A zatim će ga slijediti na sirat čupri ili, tom, ili na tome, znači, mostu iznad džehennema su željezne kuke i trnje. Obarat će u džehennem koga Allah odredi. Nakon toga će se ugasiti svjetlo za munafike, to jeste za licemjere, a vjernici će se spasiti. Prva spašna skupina vjernika imat će lica kao puni mjesec. To će biti 70.000 vjernika koji neće polagati račun. Zatim će slijediti oni čija je svjetlost kao najsvjetlija zvijezda na nebesima. A zatim će slijediti ostale grupe. Znači ovo je što se tiče svjetlosti zvijezda, kako ih mi shvatamo, kako ih mi doživljavamo. A ne kako je njihova tamo udaljena stvarnost, jer su one tamo zvijezde veće i svjetle mnogo više. Jel? O tome sam prije detaljno govorio, sada idem dalje. Nakon toga će nastupiti zuzimanje. Zuzimanje će trajati sve dok iz vatre ne izađe svako onaj koji je rekao la ilaha illallah i u čijem srcu bude koliko ječmeno zrno dobra. A pošto znamo iz Kur'ana, iz hadisa, da ko ne klanja kafir, ko ne dava zekat kafir i ko nema one stubove, znači osnove imanske, islamske, da je sve to kafir čovjek. Prema tome, to je ta mrvica, to je to zrno ječma dobra. To je to, nema manje ispod toga. Zatim će se sakupiti u predvoru dženeta, pa će dženetlije po njima prskati vodu, nakon čega će se obnavljati njihova tijela kao što rastu biljke poslije bujice. Nestaće svaki trag vatre na njima, a zatim će tražiti sve dok im se ne da koliko dunjaluk i još toliko 10 puta. Dalje, sljedeći hadis od Jezida ibn Fakira da je rekao: opčinilo me jedno haridžijsko mišljenje. Jednom smo u povelikoj grupi krenuli sa nijetom, to jeste sa namjerom da obavimo hadž, a potom izađemo među ljude. Došli smo u Medinu i zatekli Džabir ibn Abdillaha radijallahu anhuma kako prenosi ljudima govor Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što kaže ovdje, zadivilo ga mišljenje ili opčinilo ga mišljenje havariđa. Ta ideja mu se njihova svidla. Kaže, sjedio sam na stup između ostalog, spomenuo je i džehennemije. Znači, spomenuo je stanovnike džehennema, džehennemijin, ovaj plemeniti ashab, dok je bio, znači, dok je sjedio naslijen na stub. Upitao sam ga, prijatelj Allahovog poslanika, šta je ovo o čemu govorite? A Allah, subhanahu wa ta'ala, je rekao, onoga koga ti budeš u vatru ubacio, ti si već osramotio. Kad god pokušaju da zbog teškog jada iz nje izađu, bit će u nju vraćeni. Znači ovaj kaže, vidi upanje u vatru, ponižen, osramoćen. Kaže, onda pokušaju da izađu iz vatre, bit će u nju vraćeni. A ovo je poznata ona fitna, jeli, havariđa,
ajeti koji govore o nevjernicima, oni ih spuštaju na muslimane, a onda ništa drugo i ne razumiju. A onda vidi koliko smo hadisa naveli, oni su to mogli čuti da su htjeli da pitaju ashabe Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali imaju to nakaradno svatanje, nakaradno pagansko vjerovanje. Jer su isto havarđi kafiri, jer se tako spominje u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, kaže, prema tome čemu vi to govorite? Džabir je tada upitao, čitaš li ti Kur'an? Da, rekao sam. Da li si onda čuo za mekan Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem, to jeste koji će mu Allah subhanahu wa ta'ala darovati, to jeste mjesto posebno. Ovdje u komentaru, kad to su ljudi veliki grešnici koji će provesti neko vrijeme u vatri, a potom biti izvađeni poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem šefatom, što je suprotno stavu haridžija koji smatra će veliki grešnici vječno biti u vatri. Znači, oni su veliki grešnici, nevjernici. Svi veliki griješnici. Dok kod nas u islamu, neki veliki griješnici su kafri i nevjernici i u džehennemu vječno i zauvijek. Koji su to kod nas? Kod nas su, znači, oni koji umru kao sa grijehom nevjerstva, sa grijehom, znači, kufra, širka, sa grijehom sihra, sa grijehom otpadništva, sa grijehom špioniranja muslimana za račun kafira, znači, druga vrsta otpadništva, jel, i tako dalje. Znači, kod nas su to. Mi isto tekfirimo za onoga ko umre sa grijehom kufra i sa širka. Tako iz Kur'ana isto. Dok havarđi za svaki veliki grijeh. Osim što ne tekvire sebe. Umjesto da su povjerovali ove hadise i ajete kako su objavljeni, onda oni sami tekvire sebe. I to je njihovo svjedočanstvo da su oni kafiri. Kaže dalje, čitaš li ti Kur'an? Da, rekao sam. Da li si onda čuo za meka Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem, to jeste koji će mu Allah darovati? Da, čuo sam, odgovorio sam. Rekao je, to je hvaljeni Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem položaj koji će Allah, to jeste položan kojim će Allah izvaditi iz vatre koga bude htio. Mi znamo, jeli, to mjesto se spominje i u onoj dovi poslije Ezana, a znamo to i sure El Isra, isto se spominje. Kad zatim je opisao Sirat Čupriju, to jeste most taj koji prelazi preko Džehenema i prelazak ljudi preko nje, a potom rekao, bojim se da to nisam zapamtio. Ali je sigurno rekao da će neki ljudi izaći iz vatre nakon boravka u njoj. Misli, ovi su havarđi, znači misli, kogod dođe, ode u vatru, ide kao kafir. Tako su oni nakaradno vjerovali. Kaže, to jeste, izaći će iz vatre crni kao simsimove biljke. Zatim će biti bačeno u jednu od dženeckih rijeka u kojoj će se okupati i izaći iz nje bijeli kao papir. Počeli smo se preispitivati govoreći, nemoguće je da šejh laže na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači znaju ga kao poznatog ashaba Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, nemoguće da laže, sad su dobili neke druge informacije. Kaže, vratili smo se sa hađa, niko od nas više nije ni spominjao haridžije. Svi smo se pokajali osim jednog čovjeka, ili kako je rekao Ebu Nuaim. To se desilo, i ovo su ajeti sure Alu Imran i sure Es-Sežda, a misli se ovdje na šefat, a koji šejh, pa to je Džabir radijallahu anhu, jel, poznati ashab Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ostavili su, znači, te ludačke stavove, što znači da nisu oni ni bili havarđi, jer ako neko ima neki stav od neke sekte, od nekoga neko mišljenje, ne znači da je pripadnik te sekte, jer može imati neko pogrešno mišljenje, a da ne bude pripadnik te neke sekte, i može iskreno imati pogrešno mišljenje, znači da pobrka. Jer oni su došli sa ajetima ovdje i pitali. A danas, radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, iz vatre će izaći četvorica i bit će dovedeni pred uzvišenog Allaha. Jedan od njih će se okrenuti i reći, gospodaru, kada si me izveo iz vatre, nemoj me u nju ponovo vraćati, pa će ga Allah spasiti vatre. I ovdje, znači, završi, ja ću da vidim, imam ja ovu zbirku, samo ne istu, nisam mogao doći, imam jednu drugu vrstu prevoda, jel? Znači, 91. hadis, jedan će se od ti ljudi okrenuti i reći, Allahu moj, kad si me već izveo iz vatre, nemoj me ponovo vraćati u nju, Allah će ga spasiti od vatre. Znači, nema za ove druge, jel, ništa šta su ovi drugi rekli. Ima samo to, jel, nema. Šta su drugi rekli? Nego četvorica dovedena i jedan će tražiti spas
i bit će spašen. Imaće pravo na to da traži, znači, i onda će mu se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati. Dalje, što se tiče šefata, znači zauzimanja, zagovaranja, Ebu Hurajra radijallahu anhu je rekao, jednog dana doneseno je neko meso Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, data mu je plečka, jer taj dio mesa mu se najviše dopadao. Zagrizao ga je prednjim zubima i rekao, ja sam prvak ljudi na sudnjem danu, da li znate zbog čega ću biti prvak? Na sudnjem danu će Allah sakupiti sve ljude na jednom prostranom i ravnom mjestu. Svi će čuti onoga ko će im se obraćati, svi će biti vidljivi, niko se neće moći sakriti za nešto. Tada će se sunce spustiti, ljude će zadesiti tolika nevolja i teškoća da neće moći to izdržati niti podnijeti. Ljudi će tada jedni drugima reći, zar ne vidite u čemu ste, zar ne vidite do čega ste dospjeli, zar nećete potražiti nekoga ko će se kod vašeg gospodara zauzeti za vas. Tada će jedni drugima reći, otiđite kod Adema, pa će doći kod njega i reći mu, Ademe, ti si otac ljudi, Allah te stvorio svojom rukom. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala ima ruku i svojom je rukom stvorio Adem alejhiselam. Udahnuo je u tebe svoju dušu, znači duša nije dio gospodara, nego Allahovo stvorenje. Isto ko se kaže Bejtullah, Allahova kuća, pa nije to Kaba, znači nije to kuća da je unutra Allah subhanahu wa ta'ala, niti je to dio od gospodara. Kaže, i naredio melekima da ti učine seždu, zar ne vidiš u čemu se nalazimo, zar ne vidiš do kojeg stepena smo stigli, uzmi se za nas kod svog gospodara. Adem će reći, danas je moj gospodar naljutio toliko da se tako prije nikada nije naljutio, niti će se tako naljutiti. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala se naljuti, to je njegova ista osobina i svojstva. Kaže, on mi je zabranio drvo, pa sam prekršio njegovu zabranu. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala i zabranjuje također. Jer ima ovi što poriču tako neka svojstva i osobina Allah subhanahu wa ta'ala. Pa mi znamo odmah da su oni nevjernici, jer su prosljali se objavi. Dosta mi je da se brinem samom o sebi, dosta mi je da se brinem samom o sebi, idite nekom drugom, idite Nuhu. Doći će kod Nuha, ali i selam reći, o Nuhu, ti si prvi poslanik koji je poslan na zemlju. To znači ono Er-Resul. Allah te nazvao zahvalnim robom, zauzmi se za nas kod svog gospodara. Zar ne vidiš u čemu smo, zar ne vidiš šta nas je zadesilo? Nuh će im reći, moj gospodar se danas toliko naljutio, da se prije tako nikada nije naljutio, niti će se poslije naljutiti. Ja sam imao pravo na jednu dovu, pa sam molio protiv svog naroda. Dosta mi je sebe, dosta mi je sebe, idite kod Ibrahima, alejhiselam. Doći će kod Ibrahima i reći će mu, ti si Allaha uzvišenog vjerovjesnik i njegov prisniji prijatelj od ljudi. Zauzmi se za nas kod svog gospodara, zar ne vidiš u čemu smo? Zar ne vidiš šta nas je snašlo? Ibrahim će im reći, moj gospodar se danas toliko naljutio da se prije tako nikada nije naljutio, niti će se naljutiti. Tada će spomenuti svoje laži i reći, dosta mi je sebe, dosta mi je sebe, idite nekom drugom, idite kod Musa. Znači, ja sam ovaj hadis više puta spominjao kad sam objašnjavao i navodio sve kutci hadisa, inače, ali po drugim zbirkama ovaj se hadis spominja, ima više verzija za njega. Što se tiče laži, kaže, ove laži je spomenuo Buharija u hadisu, pa to su riječi, zbilja ja sam bolestan i to je učinio ovaj najveći od njih, pitajte ih ako umiju da govore, reče on. I njegove riječi, vladaru, nasilniku, ovo je moja sestra za svoju suprugu Saru, da joj ne bi prišao. Ibn Hadžer je u komentaru vezi s tim rekao, korištenje pojma laži ne znači pokudu, jer laž, iako je pokuđena na nekim mjestima i određenim situacijama, je pohvalna, a ovo je jedna od tih situacija. Ovo je svakako bila ona takozvana bijela laž, ono što se može protumačiti na dva načina. To je što je rekao da je bolestan, čovjek se razboli kad vidi kako kafir obožavaju kipove, teško mu bude, bude mu muka i znači tu nije ni slagao. I kad je rekao onome tagutu, nasilniku, satanisti vladaru, da mu je Sara sestra, ona mu jeste sestra po vjeri, jer su vjernici braća, kao što znamo iz Kur'ana, iz hadisa, muslimani su braća. I znači braća i sestre. Pa i to isto, a jedino znači što nije bila istina, to je ovdje što je rekao kad je razbio kipove, ne bili tije ljude osvijestio, razbio sve kipove, ostaje tog najvećeg i okačio mu kažu sjekiru oko vrata i rekao, to je uradio ovaj najveći, da im pokaže jel, da ne da najveće njihovo božanstvo ne voli da bude neko drugi mimo njega obožava, ne bi li im približio tako istinu. Kaže također, ovo spada u korištenje prenesenog značenja, kako to spominju učenjaci, a ne čista laž, ono što se spominje znači u, kod nas u jeziku znači bijela laž. Znači ono što se može protumačiti na više načina.
one su zbog Allaha, kako je to spomenuo u Buharinu Sahihu. Znači, to je jednostavno shvatiti. I ovome sam i tekako detaljnije prije govorio. Dalje, i reći, dosta mi je sebe, idite nekom drugom, idite kod Musa. Doći će kod Musa, ali sada mi reći mu, Musa, ti si Allaho poslanik. Allah te odabrao između ljudi da si s njegovim poslanicima i s tim što je razgovarao sa tobom. Zato se zauzmi za nas, kod svog gospodara, zar ne vidiš u čemu smo? Zar ne vidiš šta nas je zadesilo? Musa će im reći, moj gospodar se danas toliko naljutio da se tako prije nikada nije naljutio, niti će se naljutiti. Ja sam ubio čovjeka, nije mi to bilo naređeno. Dosta mi je sebe, idite kod Isa. Doći će kod Isa alejhiselam i reći će, Isa, ti si Allaho poslanik, ti si govorio s ljudima dok si bio u kolijevci. Ti si njegova riječ koju je on udahnuo u Merijem, ti si duša njegova. Isto znači što se tiče duše, a ovo njegova riječ, to se isto spominje u Kur'anu, u suri An-Nisa. Zato se zauzmi za nas kod svog gospodara, zar ne vidiš u čemu smo? Zar ne vidiš šta nas je zadesilo? Isa će im reći, moj gospodar se danas toliko ili zaista toliko naljutio kao nikada do sad, a niti će se ikada tako naljutiti. On nije spomenuo svoj grijeh. Dosta mi je sebe, idite nekome drugom, idite kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Doći će kod mene i reći će, Muhammede, ti si Allahov poslanik, ti si posljednji vjerovjesnik, tebi je Allah oprostio sve grijehe, zato se zauzmi za nas kod svoga gospodara. Zar ne vidiš u čemu smo, zar ne vidiš šta nas je zadesilo? Tada ću krenuti i doći pod arš, znači pod prijestol. Pašću na seždu svome gospodaru. Tada će me Allah uputiti, pomoći mi i nadahnuti me kako da ga slavim i zahvaljujem mu na način na koji niko prije mene nije uputio. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala će mu objaviti nešto od objave, od zikra, od dova, kako da ga slavi, kako da ga veliča. To razumijemo automatski, direktno ovdje iz teksta. Dalje. Zatim će reći Muhammede, podigni glavu, traži, tvoje molbi će biti udovoljeno. Zauzimaj se, tvoje zauzimanje će se uvažiti. Podignut ću glavu i reći gospodaru, moj umet. Tada će se reći Muhammede, uvedi u dženetna desna dženetska vrata od svog umeta one koji neće imati obračuna. Ostatak tvog umeta će ući u dženet kroz ostala vrata zajedno sa ostalim ljudima. Tako mi onoga učio je ruci Muhammedov život. Širina između dvije strane dženetskih vrata je koliko između Meke i Hedžera ili Meke i Busre. To jeste ili između Meke i Busre. Ima jedno slično mjesto i Basra se zove, kažu da je ovo jedno drugo mjesto, da nije tamo, ali ogromna je razlika svakako. Navodio sam prije tamo gdje se nalazi to mjesto, ali nisam kilometražu mjerio. Od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja ću biti prvi zagovornik za ulazak u džennet. Ni jedan poslanik nije imao sljedbenike kao ja. U istinu je bilo i takvih poslanika u koje je povjerovao samo jedan čovjek iz njegova naroda. Znamo, znači, za rivajete, za hadise i dva čovjeka, a negdje i nije mu niko povjerovao. Dalje, od Enesa radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, na sudnjem danu će doći do dženetskih vrata, to jeste doći ću, pa ću zatražiti da se otvore. Čuvar će upitati, ko si ti Muhammed, odgovorit ću. Reći će, zbog tebe je i naređeno da ne otvaram nikome prije tebe. Znači, ni ovi ljudi, to jeste ashabi, su tako znali i shvatili, a ne zna ni melek, ni čuvari dženetskih vrata gajb. Čekaju, znači, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, rečeno im je, zbog tebe je i naređeno da ne otvaram nikome prije tebe, a opet pita ga ko je, da provjeri, da vidi i tako dalje. Prema tome gajb ne znaju ni meleki, a kamel da neki šehovi, neke mule, neki mutaci tamo ne znaju Kur'an čitati i da ti priča o gajbu. Navodno on došao do većeg stepena znanja, ne znaju Kur'an da čitaju, da izgovaraju arapska slova, ne znaju kako treba, a navodno poznaju gajbu. Ne zna samo kako ga poznaju, ko im ga otkri, kako su došli do toga znanja, gdje su to pročitali, gdje su to čuli, ko im je to prenio. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svakom poslaniku je jedna dova sigurno uslišana.
Svaki od poslanika požurio je sa svojom dovom, a ja sam svoju odgodio za šefat svom umetu na sudnjem danu. Znači, za zauzimanje za ljude. On će obuhvatiti, inša Allah, svakog od mog umeta ko umre, a ne bude ni u čemu pripisivao Allahu druga. Znači, širk, kufr, nevjerstva se čini time što čovjek čini dijela kufra, širka i nevjerstva, na primjer, ne sudi po Allahovom zakonu, a isto tako širk, kufr, nevjerstva se čini ako čovjek ostavi namaz, ako prestane davat zekat, što znamo jeli, iz Kur'ana i iz hadisa. Nazvani su kao mušrici, kao nevjernici i još znamo da su ashabi vodili ratove protiv njih i tekvirili ih. To je poznato jeli, da su se ti ratovi zvali borbe protiv otpadnika. Pa znači, to pripisivanje druga, taj kufr, taj širk, čini se i neobožavanjem Allaha subhanahu wa ta'ala onim sa čim se mora obožavati da bi čovjek uopšte bio musliman, kao post Ramazana, kao zekat, kao hađ, kao namaz i tako dalje. Detaljnije sam o tome pričao na nekim drugim mjestima i navodio dokaze svakako iz Kur'ana i Sunneta. Da šta ću drugo navoditi kao dokaze? Od Abdullaha ibn Amra da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio je ajet koji govori o Ibrahimu alejselam. Oni su, gospodaru moj, mnoge ljude na stramputicu naveli. Onaj ko bude mene slijedio, moja je vjere, a onaj ko bude protiv mene ustao, pa ti u istinu praštaš i samilostan si. Znači, onaj ko me bude slijedio, on je od mene. Ako bude, znači, nepokoran, pa ti u istinu praštaš i samilostan si. Znači, on je od mene, potvrđuje mu se, ko me slijedi, on je od mene, potvrđuje mu se vjera. A ko me ne slijedi, znači, on je od nevjernika. Na takav način se tekfiri takav. To je jedan od načina tekfira ovdje, kao što vidimo. Zato treba učiti ajte da se nauči tekfir, a ne okretati glavu i ne htjeti naučiti propise tekfira. Nego je tekfir opasan i pogrešan ako čovjek proglašava nevjernike muslimanima ili ako proglašava muslimane nevjernicima. A evo vidimo puno ajeta, ima i hadisa i na razne načine se tekfiri. Ako me kaže slijedi od mene, ako mi je nepokoran, znači ni od mene, znači od kafira, od šeitana, od nevjernika. A Isa a.s. je također rekao, ako ih kazniš, robovi su tvoji, a ako im oprostiš, silan i mudar si ti. Koji će grijesi biti oprošteni, sve ono znači što se može oprostiti bazirano na Kur'an, na sunetu. Sve. A ono ko umre ko nevjernik, takav nema u osnovi oprosta. E imaju sad neki stvari, jeli, navodio sam neke detalje, kao ono dijete od mušika umre, pa umre ko kafir, jeli, mi ga ne smatramo muslimanom, ne klanjamo dženazu, jel da? Pripisujemo ga roditeljima, ali drugo je ime, a drugo je propis što se tiče nekih posebnih kategorija ljudi. Ima ih više, spomenuo sam u hadisu. U hadisima ih ima više, pa sam detaljno objašnjavao kako to do čega dođe. Dalje, kaže, tada je podigao svoje ruke i rekao, Allahu, moj umet i zaplakao je. Allah je rekao, Džibrile, otiđi kod Muhammeda, a tvoj gospoda najbolje zna i upitaj ga zašto je zaplakao. Došao mi je Džibril alejhiselam i upitao ga, pa mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovorio šta ga je uplakalo. Džibril obavijestio Allaha o tome, a on to najbolje zna. Zatim je uzvišeni rekao, Džibril, otiđi kod Muhammeda i reci, mi ćemo te učiniti zadovoljnim tvojim umetom i nećemo te ožalostiti. Od Džabir radijallahu anhu da je Etufejl ibn Amr Edeusi došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu, Allahu poslaniče, treba li ti sigurna tvrđava i zaštita? Rekao je, tvrđavu koju su u džahilijetu imali Deusilije, znači pripadnici njegovog plemena. Pa je on odbio poslanik sallallahu alejhi ve sellem jer je to Allah čuvao za ensarije. Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžu u Medinu, za njim je to učinio i Etufejl ibn Amr sa još jednim svojim sunarodnjakom. Boravak u Medini im se nije sviđao, znači nije im se sviđao radi bolesti. Nisu mogli da trpe jeli, promjena klime, promjena temperature i tako dalje. Pa se Tufejlov sunarodnjak razbolio i zapao u depresiju. Uzeo je šiljak strijele i njime odrezao zglobove svojih prstiju od čega je umro. Poslije toga je Tufejl ibn Amr ga je vidio u snu, vidio ga je u lijepom stanju, ali su mu ruke bile pokrivene. Upitao ga, šta je s tobom uradio tvoj gospodar? Odgovorio, oprostio mi je zbog hidže koju sam učinio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Etufejl ga je upitao, zašto su ti ruke pokrivene? Odgovorio je da mu je rečeno, mi nećemo popravljati ono što si upropastio. Taj san je Etufejl ispričao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Bože moj, oprosti i njegovim rukama.
Što znači, dove se primio da će i ruke imati, inša Allah, popravljene, znači, kako iz ovoga shvatamo. Vidimo kako hidža briše grijehe, a još isto treba ovdje primijetiti da je čovjek imao šta? Pao je u depresiju. Znači, to je vrsta bolesti, to je opasna stvar. Ti se ljudi liječe tako da se i njima oprosti nešto. Inače, onaj ko se ubije ide u džehenem, ali ne ide tamo u džehenem vječno i zauvijek. Ali vidimo, ovaj nikako nije išao u džehenem, nije morao da odgori, nego je bio, znači, spašen. A zapao je u depresiju. Depresija je opasna stvar. Znači, u bolesti kad neko nešto počinje, onda to mnogo blaže bude. A imaju neke depresije gdje čovjek uopšte više ne vlada sobom. Gdje je dignuto pero od njega. Zavisi sve od koje vrste i koje težine depresije. Evo vidimo da nije nevjernik onaj musliman koji se ubije. Da nije to djelo kufra i širka, samoubistvo. A ovaj nije se ubio bez razloga, znači imao i neku i depresiju. A bio je dobar, znači, čovjek. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.